I još jedan vijest iz Splita. Po splitskim kotarevima, mjesnim odborima počele su edukativne radionice o odvajanju otpada. Organiziraju ih Čistoća i Udruga za edukaciju građana, a namjera im je, prije nego što zeleni otoci zažive, pojasniti Splićanima zašto je otpad važno razdvajati. Nemaju ništa protiv odvajanja otpada na splitskim lokvama, ali tema je za mnoge i dalje apstraktna. Ne znam kako će to u budućnosti biti, nemam pojma. Osim ovo, recimo, odvajanja, ne znam, ako gdje ćeš staviti nego u najlon, kako ćeš, ne znam, kako će to biti. Pojma. A naš svit je takav, dok ga ne udrete po džepu ne trza. Znači ja bi, pa ćete reda sam zločesta, ja bi uvela kažnjavanje. Zašto mišati otpad? Što više budemo odvajali, to će manje smeća završiti na Karepovcu, a i isplati se, pojašnjava direktor Čistoće. Što više budemo odvajali, što bude manje odvoza komunalnog otpada, cijene će biti niže. Kao što znate, novi sustav cijena će se bazirati na količini, odnosno na broju odvoza iz svakog kućanstva. Građani će besplatno dobiti ovakve vrećice. Tako da će one moći ne na kućnom pragu, nego u svojim domaćinstvima praktički odvajati. Evo za sada ove komponente koje zauzimaju praktički najviše mjesta u volumenu otpada, to je papir i plastika. Posebne vrste otpada će na zelene otoke. Od predviđenih 360, Split ih za sad ima 120. Moglo bi i brže. Stvarno se nadam da će kotari shvatiti ozbiljnost problema, što brže izbaciti zelene otoke, pa da već, evo, možemo reći do ljeta, da pa 40-50% poraste to odvajanje otpada. Najbolji smo u sportu, zašto ne bili najbolji u odvajanju otpada? Jel? Edukacija zato ide dalje. Sljedeća je radionica u Stobreču. U Biogradu